Željka Vučko Palčići, samo to molim vas. Ok, evo ga, nalazim se pred Petrovom, prošlo je 2 mjeseca od onih uznemirujućih snimki, dolazim u inkubator. Tako je, samo 2 mjeseca nakon početka akcije. Stiže nam prva oprema koju smo nabavili u akciji Vratimo Palčiće u Petru. Stižu inkubatori koji su upravo simbolizirali onaj tužan i ružan dan. Stižu danas u jednom svjetlom i radosnom okruženju. Dakle, stiže nam 7 inkubatora, 2 su već gore na odjelu, u njima već borave naši palčići koji nisu imali mjesta, pa smo evo isporučili ta 2 inkubatora prije vremena, kao što su i oni stigli prije vremena. Eto, danas dolazi preostalih 7 i upravo na način na koji su izašli iz ove bolnice, na rukama plavi dečki, tako će i ući nazad u bolnicu. Bila je tamo antena lopta je evo nešto što svi znamo što je. Ja.
smo i mi smo daži se uspjeli uključiti u nešto ovako i danas na srce svima veliko, ponosni smo. Ne znam šta reći, hvala dječkima iz Udruge Dinamo, to smo mi koji su nas sportaši kontaktirali i bacili sve ovo. I na kraju rezultate iza naših leđa, mislim da je prikupljeno i više nego što je trebalo. Jedan dio cijele akcije još uvijek i traje, tako da stvarno preponosno da se ovo sad nekako. Idemo, idemo ostali kupati. Jesmo ostali, dobijamo.